Dobar dan, dobrodošli u vijesti. Prema podacima Hrvatske obrtničke komore, u godinu dana u Hrvatskoj je otvoreno 8200 novih obrta. Zahvaljujući tome otvoreno je i 10000 novih radnih mjesta. Nacionalni trend rasta prati i Brodsko-posavska županija u kojoj je oko 2700 obrta. Unatoč razvoju tržišta, obrtnici traže produljenje vladinih mjera s pogodnijim cijenama energenata. Podsjetimo, prvi veliki paket mjera potpore za kućanstva te poslovne i gospodarske subjekte vlada je predstavila u veljači prošle godine. Tada je za potpore poduzetnicima za električnu energiju izdvojeno oko 600 milijuna kuna. Nakon toga uslijedila su još tri paketa, posljednji vrijedni do kraja rujna. Stoga od novog paketa mjera pomoći, čije je predstavljanje vlada najavila za sutra, obrtnici puno očekuju. Hrvatska obrtnička komora apelira na onaj dio što nas najviše dira što se tiče, znači, energenata, da nam se ostavi mjera što se tiče električne energije. Isti apeliramo da se dođe i na, da nam plin bude u istoj toj kategoriji kao što nam je električna energija. A prema posljednjem popisu stanovništva, Hrvatska je u razdoblju od 2011. do 2021. godine izgubila nešto više od 9% stanovništva. Stručnjaci zaključuju kako danas mladi sve rijeđe i kasnije stupaju u brak, a žene sve kasnije rađaju. Prosječna dob prvorotkinje u Hrvatskoj je gotovo 30 godina, dok je ona za iseljavanje iz roditeljskog doma 33 godine. Dobna struktura je takva da je gotovo svaki četvrti stanovnik stariji od 65 godina, što nas smješta pri sam vrh u EU prema starosti stanovništva. Mladi ljudi danas žele prvo završiti obrazovanje, pa čak se i realizirati na tržištu rada i u biti onda na taj način se odgađa ulazak u brak, osnivanje obitelji. I jedan drugi isto bitan čimbenik je stanovanje, izuzetno skupe nekretnine, neuređeno naše tržište najma stanova i onda na taj način isto u stvari nemogućnost nekakvog odvajanja od roditelja odgađa i odluku o osnivanju obitelji. Pojava čagljeva već neko je vrijeme na visokoj razini, a jedinke se sve češće kreću i uz naseljena mjesta. I dalje su vrlo rijetki za vidjeti jer se uglavnom kreću po noći. Iz Lovačkog saveza Brod građanima napominju kako je čagalj ipak životinja koja se boji čovjeka, te kao takav ne predstavlja opasnost za ljude. Čagalj nije opasan, dakle nije čagalj kako ljudi pričaju. Dakle, čagalj je otprilike veličine jedne lisice. Doduše ima ga u čoporima, navečer se to najviše čuje kad oni ono naprave pjevanje, ali u samo prirodi on je plah i on bježi od čovjeka. Dakle, nema i nigdje nije za sada, a neće vjerojatno ni biti evidentiran uopće da je bilo kakvoga kontakta, da je napao čovjeka ili dijete ili bilo šta. Krajem ovog mjeseca odbojkaši Brodske Marsonije krenut će u svoju petu uzastopnu sezonu u Superligi. Za razliku od prijašnje četvrte sezone, u novoj će Brođani imati vrlo konkurentan sastav koji bi mnogim favoritima, prije svega Zagrebačkoj Mladosti, Osječkoj Mursi i Kaštelima, mogao stvarati probleme. Da novi trener Miloš Živanović stvara jaku Marsoniju vidjelo se ovog vikenda u Sarajevu, u kojemu su Brođani na vrlo jakom memorijalnom turniru Maja Đokić osvojili drugo mjesto. Prije toga odigrali su dvije jake provjere protiv Modriće. Upravo su gostovali kod ekipe koja je u prošloj sezoni BiH Premier Lige bila na 8. mjestu, te su poraženi s 3-1. U uzvratnoj utakmici bilo je 3-2 za goste iz Modriće, dok trener Marsonije nije išao na rezultat, već je prigodu za da za svih 14 igrača. U međuvremenu se u igračkom dijelu među odbojkašima Marsonije dogodila i jedna promjena. Klub se rastao s korektorom Stefanom Lopatićem, umjesto kojega je angažiran član reprezentacije Bosne i Hercegovine Edin Mehić iz Odžaka. Ne jurimo rezultat, ja sam rekao, meni bi najdrže bilo da izgubimo sve prijateljske, ali zato kad dođe prvenstvo da napravimo pravu priču koju želimo ove sezone. Naravno, svi igrači, kao što sam i rekao na početku sezone, kod mene imaju ravnopravnu šansu da se pokažu i da zasluže mesto, odnosno kako treniraju prema njihovom naporu i zalaganju, tako će dobijati i prostor. Još danas pretežno ili djelomice sunčano, vrlo toplo i vruće, a uz mjestimice više oblaka na večer postoji mala vjerojatnost za slabu kišu ili poneki pljusak, osobito na zapadu zemlje. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom kretaće se od 27 do 32 Celzijeva stupnja.
Bilo to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.